glazbena čarolija u Osječkom hramu kulture. Tradicionalni novogodišnji koncert Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku donio je pred publiku ponajbolje valcere, polke i mazurke. Orkestrom je ravno poseban gost iz Poljske, umjetnički direktor i dirigent svjetskog glasa Piotr Sulkovski. Kao solisti su nastupili sopranistica Katarina Toplek i tenor Igor Krišto. Publika će večeras moći uživati u novogodišnjem koncertu, kao i sutra kada će orkestrom ravnati domaćin maestro Filip Pavišić.